Zoltane, dobro večer svima. Evo redovita sjednica, predsjedništvo, klub zastupnika, Hrvatski sabor, Europski parlament, svi naši čelnici županijskih organizacija i najvećih gradskih organizacija. Analizirali smo sva aktualna politička zbivanja, pa ću pokušati rekapitulirati ono što nam se činilo najvažnije. Dakle, prvo i najvažnije, vezano za aktivnosti prošloga tjedna, ogroman, veliki politički dogovor o povećanju plaća u državnoj javnoj službi, povijesno povećanje od 1,63 milijarde eura za 244 tisuće ljudi koji rade u državnim i javnim službama. Izrazito mi je drago da smo uspjeli sa ovom reformom kojom se niko nije usudio na ovako cjelovit i konzistentan način baviti u proteklih 30 godina. Budući da je to reforma koju smo izveli u dva koraka, s onim prvim velikim povećanjem u lipnju prošle godine za 219 tisuća ljudi i sada ovim koji će biti isplaćen početkom travnja za plaće u ožujku, ostvarili smo naša temeljna načela u otprilike jednake plaće za otprilike jednake poslove iste složenosti. 32% će biti prosječno povećanje koeficijenata od ožujka 23. do ožujka 2024. Veće povišice za deficitarna zanimanja, 1000 eura, najniža je prosječna plaća za radna mjesta administrativnih radnika u državnim i javnim službama. Uspjeli smo također i u načelu da će svima plaća biti veća. Uspjeli smo u načelu da smo konzultirali partnere i kada je riječ o čelnicima sindikata i u državnim i javnim službama, postigli maksimalno moguć konsenzus. Tu i tamo ima još uvijek neki disonantni ton, ali realno, ako bismo pitali one koji će primiti veće plaće, ja mislim da je najveća većina djelatnika itekako zadovoljna sa ovim što smo ostvarili. Ponavljam da je ovo i povijesno povećanje plaća za Hrvatsku vojsku, za hrvatske vojnike, povijesno povećanje plaća za hrvatsku policiju, povijesno povećanje plaća za sve koji rade u sigurnosno-obavještajnom sustavu Hrvatske, a jednako tako smo u petak održali razgovor sa predstavnicima udruge sudaca, sa udrugom državnih odvjetnika, postigli dogovor o rastu i njihovih plaća i osnovica i povećanja koeficijenata sucima drugoga stupnja i čelnicima sudova. I naravno ono što sam bio rekao u Koprivnici u trenutku kad smo imali sastanak sa županima sjevera Hrvatske, da je vlada spremna sucima i državnim odvjetnicima promijeniti zakon koji se odnosi na njihove plaće i omogućiti im da i oni budu korisnici i dara za dijete i božićnice i uskrsnice i regresa i troškova koji se odnose na putovanja. I naravno da smo mi taj sastanak u jednom izrazito dobrom prijateljskom tonu na opće zadovoljstvo priveli kraju u petak i zahvaljujem im na razumijevanju i zahvaljujem naravno i ministru Malenici koji je sudjelovao u pripremi toga sastanka te naravno ministru Piletiću koji je koordinirao sve ove aktivnosti vezano za javne službe ali i svim drugim kolegama u vladi. Druga najvažnija tema danas, bez ikakve dileme, je objava Državnog zavoda za statistiku o rastu BDP-a u četvrtom kvartalu 2023. godine. Rast od 4,3% prije svega zbog porasta osobne potrošnje, porasta investicija. Sve to odvijalo se u okružju kraja naše prve godine članstva u eurozoni, prve godine članstva u šengenskom prostoru, prve godine članstva u europskom stabilizacijskom mehanizmu, izrazito velikih sredstava koje smo osigurali. Vidjeli ste da je Belgijska narodna banka u svojoj analizi korištenja sredstava iz instrumenta iduće generacije u Hrvatskoj, dakle nacionalnog plana oporavka i otpornosti, konstatirala da su u Hrvatskoj povećale za 100% javne investicije zahvaljujući tako velikim izdašnim sredstvima koje smo osigurali. Pritom je na razini godine rast BDP-a od 2,8%, posebno ohrabrujuće da su prognoze vlade, Ministarstva financija, na kraju bile u decimalu precizne, za razliku od niza drugih koji nisu bili toliko precizni.
mislim da možemo biti još zadovoljniji sa ovim rastom BDP-a ako ga stavimo u kontekst prosjeka rasta BDP-a u prošloj godini na razini Europske unije, razini europodručja. Vidjeli ste taj podatak da je tamo rast BDP-a 0,5%.